Svaki život je bitan. Život je neprocjenjiv dar, život je radost. Život mi predstavlja slobodu, ljubav. Za mene je život nekakva potraga za istinom i slobodom. Nećemo se muljati, život je težak, život donosi razne nedaće, razne situacije u kojima se možda čovjek ne želi naći. Moji životni ciljevi? Ne znam. Postati nešto i onda umrijeti. To je moj životni cilj. U svojoj liječničkoj praksi nisam sreo ženu koja je žalila ikad da je rodila. Za mene je život da živim, ljubim i radim ovaj posao, a i uz to da imam, što je najbitnije, hram ljubavi, a to je familija. To otvara niz pitanja koje neće riješiti ne ovaj film, nego mi nikad nećemo doznati tajnu života. Kako o tome razmišlja onaj o čijem se životu raspravlja. Svi rođeni su oni koji su već dobili život. Hrvatski ustav kaže da je svaki život nepovrediv. Sa zdravim razumom, ako imaš srce koje kuca, kako nije život? Pravo na život je temeljno ljudsko pravo. Smatram da je život sveti. Sumnjam da ćemo doznati tajnu života, ili dođe taj sudnji dan pa će nam onda sve pročitati. Pa ćemo znati tajnu života. The debate over whether or not abortion should be a legal option divides people into two groups. Opponents, identifying themselves as pro-life, who contend that individual human life begins at fertilization, and therefore abortion is the immoral killing of an innocent human being. And proponents, identifying themselves as pro-choice, who contend that choosing abortion is a woman's right. Some of them claim that life doesn't begin at fertilization, whilst others think it does. That a child is entitled to its right only after birth or even at some later moment. The right to live is one of the basic rights as stated in the Constitution of the Republic of Croatia, and it is also reflected in the teachings of the Catholic Church, which protects human life from the moment of conception until natural death. On May 19, 2018, pro-life activists in Rijeka organized their first Walk for Life, inspired by other similar walks all around the world. The same day, the city of Rijeka made an anti-walk possible, which was organized by several pro-choice organizations. Pa za život, za dostojanstven život, za slobodu u smislu bez opresije, bez diskriminacije, bez ugnjetavanja. Došla sam podržati ovu inicijativu zato što se protivim svemu što inače gospođa Markić priča i vodi. Mislim da ljudi moraju imati pravo odlučivanja o načinu svog života. Pa zato što se danas ukazala potreba da branimo davno stečena prava. Ponosna sam na Rijeku i Riječane i što smo pokazali da mi jesmo u 21. stoljeću i da ćemo tu i ostati. Došla sam zato što mislim da je vrijeme da ljudi kažu
da narod ne misli onako kako govore oni koji se predstavljaju kao narod. Da podržim inicijativu mladih jer mi je dosta više ovoga stanja u državi. Ne. Došli smo dignuti glas protiv isključivosti, netolerancije i zatvorenosti i straha. Zato što mi se to jednostavno svidjelo i želim biti uz Isusa. Jer sam za zaštitu života od začeća do prirodne smrti. Zato jer smatram da bi svi trebali dobiti pravo na život. Događaj Hod za život zapravo kreće prvi, a onda ispada da u nekakvim prioritetima gradskih vlasti biva posljednji. Na pres konferenciji koju smo imali u svibnju, tjedan dana prije Hoda, mi još uvijek nismo od grada Rijeke dobili odobrenu rutu. Sve se izokretalo protiv nas, dakle, apsolutno se cijelo vrijeme radila jedna ideja neprijateljstva. Nije ovo ni jedna osoba, ni jedna organizacija, mi smo se našli zapravo više kao, neću reći revoltirani, ali potaknuti građani i građanke grada Rijeke da na neki način kažemo i svoje mišljenje i ono što se nas tiče. Pa evo, pozvali su me onda iz te inicijative da dođem na skup. Meni jako ide zapravo na živce taj Hod za život koji zapravo je krenuo sa jednom ideološkom čizmom na cijelu Hrvatsku i to zapravo radi vrlo agresivno, tako da sam se odazvao ovoj drugoj inicijativi. Mislim da ljudi imaju pravo na slobodu i da ovo zaista bio Hod za slobodu. Hod za slobodu je jedna afirmativna akcija koja je dijelom reakcija, dijelom je sama akcija. Definitivno je za slobodu pod svom širinom toga što sloboda zapravo uključuje. Pa je zato ona skup ljudi, odnosno građanki i građana, što je inicijativa koja ju pokreće, a koji dijele različite ideje o tome kako bi i obitelj trebala izgledati, kako bi i sloboda trebala izgledati. U tom smislu je ona afirmativna, a nije recimo negativna, pa ne možemo reći da je ona kontraakcija Hodu za život. Gradonačelnik grada Rijeke, ali preko njega i u suradnji sa njim određeni mediji koji su vezani uz grad su cijelo vrijeme poticali to da se hodače Hoda za život zapravo obezvrijedi. To se radilo na razne načine. Jedan od tih je bio i da se 10 dana prije samog održavanja Hoda za život povlači odluka koju je grad Rijeka već dao da se ne može hodati rutom koju je Hod za život zatražio od grada pravovremeno. Mi definitivno zagovaramo slobodu u odabirima, u izboru, bilo to vezano za trudnoću, majčinstvo, stupanje u partnerske odnose. Hodao sam sa Hodom za slobodu od bivše Riječke banke do pozornice kod McDonald'sa, to je kod Kraša u biti. A onda sam otišao do Hoda za život. Da je ovo sad prvi Hod za život i da oni tek sad izlaze u javnost, možda bi i mi mislili kao i neke naše sugrađani našeg grada da je Hod za život nešto što slavi život. Ja kad bi ovo pročitala bi prvo rekla da to zvuči lijepo, ali negdje ovdje se ipak provlače te neke, ajmo reći, negativne stvari, odnosno ukidanje prava, ukidanje sloboda. Mediji koji su pisali o meni su bili svi politički obojeni. Mene osobno to nije izazvalo, ali mislim da ako se bavite slobodom, onda je to usko povezano sa tolerancijom. Prije svega, sloboda uključuje i ljudskost. Hod je bio jedno veliko slavlje. Slavio se zapravo život. Cijelo vrijeme je bilo veselo i radosno. Pjevalo se. Nisam bila u pripremama Hoda za slobodu, niti u njegovoj organizaciji, već u našoj akciji i kasnije u policijskoj postaji. Mediji su me sa zlim namjerama prozvali zvijezda Hoda. U našem timu su se mladi koji su radili u radionicama dosjetili da mi na leđa stave natpis zvijezda Hoda. To je trebalo biti simpatično i smiješno i ja se nadam da je poruka upravo bila i takva, a ne da se veliča neki čovjek. Mislim da su u pravu ti neki ljevičarski krugovi kad doživljavaju pokret okupljenog Hoda za život kao pokret koji zapravo pokušava manipulirati pitanjem abortusa i vjerom kako bi u društvo uveo nekakvu kontrolu. Organizacija Hoda je tražila i da se napravi jedna glazbena manifestacija. U tom smislu ja sam
nazivala određene glazbenike, zapravo nazvala sam jako puno glazbenika. Moram reći da je jako puno pjevača govorilo da se boje. Bili su pro-life mnogi, ali su rekli da su u velikom strahu, da bi im se na taj način dokinuli sponzorski ugovori, da bi im se prekinula karijera. Ja velim da se nikad slučajno ne nađeš na takvom mjestu kao što je divno prošao Hod za život i jako smo bili svi radosni, moj pratići band Share Love with Others i ja, što smo bili učesnici u ovom programu. U tom zagrljaju mogu umrijeti, u tom zagrljaju mogu umrijeti. Dok u konačnici nisam pronašla izvođača koji je stvarno napravio događaj još ljepšim i ugodnijim za svih i njegovo ime je Marko Vukes i od srca mu hvala, osjećam ga kao brata. Stvarno se s nama stavio u cijelu tu organizaciju, u timu, molitve, u sve i hvala mu da je to napravio. Mislim da je to velika hrabrost. Bila bi moja i Božija. Ja znam kako se brzo zaljubi i znam toga se često... Želim svakako naglasiti, Hod za život nije kršćanski pokret, nije kršćanska inicijativa. To je inicijativa koja podržava život. Sa nama su se našli ljudi koji su kršćani kao i ja, našli su se ljudi koji su drugih vjeroispovijesti, našli su se ljudi koji su ateisti. Ja sam dio organizacije Hoda za život. Uvijek u životu planiram napraviti sve što bi reklo se po Božjoj volji. I tako smo isto taj dan za Hod za život krenuli smo sa svetom misom, gdje sam to prikazao uvijek za sve te ljude koji su učinili i žele učiniti taj čin prekida života. Evo, mislim da to čak može se isto reći. Ljevica je sad striktno protiv zabrane abortusa i time pokušava neki svoj ljevičarski identitet također osnažiti, ali ljevica je u osnovi borba za čovjeka, za to da resurse nema 1% bogatih, nego da svi uživamo. I u tom smislu je ljevica borba za čovjeka, za njegov dobar život, pa u krajnjoj liniji nije nezamislivo da se ljevica bori i za interese nerođenog djeteta da bude rođeno. Ne volim petljati stvaralaštvo sa takvim nekakvim društvenim akcijama jer mislim da niti moje, odnosno naše pjesme pjevaju o takvim stvarima, a osobno podržim svaku akciju koja podržava osobne slobode. Ja to ne bih definirao kao nešto a priori desničarski ili čak vjernički. Gradonačelnik grada Rijeke Vojko Obrsnen na dan hodova svojim istupom i svojim govorom i svojim ponašanjem pokazao je netrpeljivost i netoleranciju prema građanima Rijeke. Ja sam sudjelovao u organizaciji Hoda za život u Rijeci. Moja najveća uloga je bila nošenje banera. Naravno nisam plaćen za taj nastup, nego je to bilo, kako se kaže, pro choice. Osjećao sam razni spektar emocija, od velike sreće, velikog ponosa, neke neizvjesnosti. Prošle su 5 godina manipulacije, laži, protkane su u našem društvu, u našem zakonodavstvu. Taj dan sam osjećao radost jer gledajući sve te obitelji, svu djecu, svi smo bili radosni. Niko nije, ni u jednom trenutku ja nisam vidio da je tu neko došao bez nekog osobnog razloga, bez nekog temelja u koji vjeruje. Nisam mogao nigdje prepoznati neku ispraznost ili da je neko došao s nekim lažnim motivom. Jednostavno iskrena radost koju samo može se naći u jednom novom životu. Meni je bilo jako važno da istaknem i to da imam sve sakramente, da dolazim iz katoličke familije. Evo, prije pola sata prije snimanja ovog dokumentarca snimao sam dokumentarac o svojoj božićnoj pjesmi koja govori o Isusu i ostalim vrednotama koje su oni preuzeli i s tim tumače neke svoje priče koje žele dokazati svima i to je postalo jako gadno. Tu se uglavnom, nažalost,
željela oblatiti crkva, posebno u toj akciji Hoda za slobodu. Priča o tome da je crkva financirala Hod za život je totalna glupost. To je još jedna manipulacija sa javnosti. Ja sam bio čak nemoralno pozvan da sudjelujem u Hodu za slobodu od visoko pozicioniranih političara, što sam odbio. Hod za život je financiran bio isključivo sredstvima ljudi koji su bili u organizacijskom timu i donatora koji su uplaćivali da bi se pomogao tako jedan događaj, opet osobno motivirani jer su i oni osobno bili hodači. Nisam bio samo pozvan kao običan laik da prisustvujem tom skupu, nego i kao svećenik sa kolarom, što je nedopustivo. Bitnija je ljudska savjest od politike. Podržao sam Hod za slobodu zato jer smatram da svako stvarno mora imati slobodu izbora, poštujući druge ljude, prvenstveno pronaći svoju nekakvu slobodu unutra. Kad pronađeš nju, onda možeš i drugima dati tu slobodu. Vidio sam par ljudi koje znam još od prije u Hodu za život, prijatelja čak, ali to je u redu, mislim svako ima pravo na svoje mišljenje. To su mi i dalje prijatelji. Čovjek se uvelike razlikuje od ostalog stvorenog svijeta, minerala, kamenja, biljaka, životinja. Životinja ima specifičan razum životinjskog tipa, osjećaje također, ali nema slobodnu volju. Životinja ima instinkt i sve, mogli bismo reći, odluke koje donosi na temelju životinjskog instinkta. Po meni u društvu moraju postojati zakoni kako bi se znalo gdje je granica nečije slobode. Pojam slobode je sigurno svega neovisnost u odlukama, u svim nekim stvarima. Zapravo pojam slobode je bio da možeš zaraditi novac i da ti on pruži neovisnost. Sloboda je raditi šta god hoćeš. Ja bih definirao da sloboda nije zapravo raditi ono sve što ti želiš i sve što ti je na dohvat ruke. Po tome bi to bilo jedna vrsta bezakonja, neograničenosti, anarhije, gdje se ne može vršiti zakon, ne može se urediti društvo. I zbog toga bih rekao, kao što je Sveti Pavao rekao, sve mi je dopušteno, ali nije sve na korist. U najvećoj mjeri sloboda je zajedništvo, da svi živimo zajedno na način da se poštujemo i na način da dajemo tom drugom slobodu da se on razvija kao ljudsko biće. Sloboda je postala pohabana i zlizana riječ od pretjeranog korištenja. Pod krinkom diskriminacije, prava i sloboda danas je ljudima moguće podvaliti bilo što. Mislimo na tu slobodu koju Hod za život ukida, a to je definiranje recimo prava žene da odlučuje o svojoj reprodukciji. Na primjer o tome kada će, odnosno hoće li medicinski potpomognuti prekinuti svoju trudnoću. Sloboda je Božji dar. Bog nas je stvorio slobodne i onoga časa kada nam je dao slobodu kao najveći dar koji nam je mogao dati, dao nam je istovremeno da biramo dobro, biramo zlo. Svojom slobodom čovjek odlučuje sebe upropastiti ili sebe spasiti. Drugoga upropastiti, drugoga blagosloviti. Sloboda je najveći dar koji nam je Bog dao. Istovremeno dajući nam taj dar, sam je sebi vezao na neki način ruke. Zašto? Zato što, kako kaže Sveti Augustin, parafrazirat ću, Bog nas je stvorio bez nas, ali nas bez nas, to jest bez naše slobode, bez našeg pristanka ne može spasiti. Koncept slobode danas se isto jako često izvrtava na način da svaka strana pokušava usmjeriti onu drugu stranu ono što ona smatra da je slobodna. Pa da svaki čovjek može birati ono šta ga zanima, ono što voli i da može uživati u svojoj slobodi bez da ga neko ograničava. Sloboda je kada možeš reći što želiš. Sloboda je mogućnost da svatko čini ono što želi, ali ona mora nužno biti ograničena istom tom mogućnošću drugih. Naša sloboda završava tamo gdje počinje sloboda drugoga. U tom kontekstu ovo pitanje abortusa također je upitno, znači do kuda ide sloboda žene, a gdje ona narušava slobodu nerođenog djeteta. Mogućnost izbora da mene niko ne osuđuje. Da ja mogu izaći u kiltu van
da se na to čudno ne gleda. Zašto bi to bilo čudno? Negdje je to normalna nošnja. Ali ja sam to upravo iz jednog znaka protesta, to je obično odbijeni predmet, ali ja želim biti slobodan da ga obučem. Znači zaštita prava svakog pojedinca da odluči šta će, gdje će, kada će, sam sa sobom, sa svojim tijelom, sa svojim obrazovanjem, sa svojim i ne vrijeđati drugoga, dati slobodu i onom drugom da odluči ako želi drugačije. Mislim da je jako lako raspravljati o životu i o slobodi iz pozicije kad si već rođen. Ali kako o tome razmišlja onaj o čijem se životu raspravlja? Svi rođeni su oni koji su već dobili život. Čovjek ima razvijen razum, bitno razvijen razum koji ga kao takav razlikuje od svega ostalog stvorenja. Čovjek ima i osjećaje i važno je napomenuti da su osjećaji dobri sluge, ali loši gospodari. Međutim, svijet bez osjećaja ne bi bio zanimljiv. Osjećaji su nam važni. Ali ono što je najvažnije u odnosu na životinje, čovjek ima i slobodnu volju. I sve svoje odluke donosi iz svjetla razuma i slobodnim odabirom. Da bi nešto mogli moralno kvalificirati kao moralno dobro ili moralno zlo, potrebne su dvije stvari. Zdravi razum i slobodna volja. Ja po slobodi odabirem, budući da sam slobodan čovjek, Bog nam je dao slobodu, stvorio me slobodnog, odabirem činit ću dobro, činit ću zlo. I to odabirem po svjetlu razuma. Ja pretpostavljam da će samo moje pojavljivanje u ovom dokumentarcu možda izazvati neke negativne reakcije u krugovima kojima pripadam, ali mislim da moju pripadnost ljevičarskom pokretu, recimo to tako, niko ne može dovesti u pitanje. Bio sam godinama aktivan u Socijalističkoj radničkoj partiji, nakon toga u Radničkoj fronti i sigurno tu ne bih bio da istinski ne vjerujem u ne samo u mogućnost, nego i u nužnost klasne borbe. Stisnuta šaka je simbol borbe slabih protiv jakih, simbol ljevice, simbol borbe utlačenih protiv tlačitelja, u kojem, budući da se bore za slobodu žene, na njeno pravo na izbor, na korištenje vlastitog tijela, logično mi je da se i u tom slučaju koristi stisnuta šaka kao simbol, jer se također radi o jednoj borbi za ženska prava, odnosno za ljudska prava. A zapravo je spas i sloboda u tome da služiš drugome. Život počinje od samog začeća naravno, ali pravi život, onaj doživotni sa odgovornostima, troškovima, brigom, ljubavlju i svime što s time ide, počinje od trenutka kada se dijete rodi. Kad započinje život? Ne znam. Pravo na život započinje začećem. U trenutku kad se muška i ženska stanica oplode i spoje. 3 tjedna postoje kucajevi čedinjeg srca. Kucajevi čedinjeg srca također mogu se vrlo rano vidjeti i potvrditi ultrazvučnom pretragom. Odnosno, trudnica vidi svoje čedo, njegove pokrete i kucajeve čedinjeg srca, ali ih čuje uz pomoć ultrazvučnog aparata. I to uopće nije pitanje ovo što inicijativa Hod za život. Ne radi se uopće o tome kad započinje život ili ne. Radi se o jednoj konzervativnoj revoluciji koja želi nametnuti svoje stavove. Ne možemo nametati, ne možemo svoja uvjerenja i ideologije nametati drugima. To se ne radi. To je fašizam. Samim činom što prihvaćaju život ne mogu nikome naštetiti. Znači ni sebi ni drugima. A kada prekineš život, opet može se reći da si nešto zaustavio. Joj, nemam pojma. Ne znam, kad se rodi dijete. Nije nam teško našemu razumu zaključiti kada počinje život, kada završava život. Pa ni onome koji je završio medicinski fakultet nije teško zaključiti kada počinje, a kada završava život. Zato što ima zdravi razum. A s druge strane ima i slobodnu volju, pa zna
činiti ću to, neću to činiti. Pa realno pravo na život počinje začećem, da. Ali tu se onda upliče svašta, ovo je život u utrobi, ovo je život u fizičkom svijetu i nekako fizički svijet ima nadmoć nad ovim u utrobi, tako da ne znam opet šta bi zaključio vezano uz to. Za mene život počinje kada dva čovjeka par odluči da će imati dijete. Taj čin zapravo koji zovemo moral, odnosno savjest, isto tako se narušava prekidanjem te trudnoće. I zapravo hodam za život bih htio posvijestiti svim ljudima prije nego što se to desi, što to odluče napraviti, da ne čine zapravo sebi nažal, a samim time i tome djetetu. Glas savjesti je, kaže katekizam Katoličke crkve, unutarnje svetište, svetište duše. Što to znači? Svaki čovjek, bez obzira da li bio vjernik ili ne bio vjernik, on ima glas savjesti. I u tom, prema nauku crkve, u tome svetištu, u toj nutrini čovjekovoj odzvanja glas što je dobro, što je zlo. Stvar svijesti. Koliko je naša svijest izbrušena da to osjetimo, da to znamo, da smo svjesni te istine. Onda kada to majka odluči, a ako je to rođenje, je rođenje, a ako je to začeće, je začeće. Postoji li odluka za izvršenje namjernog pobačaja? Kucajevi čedinjeg srca već odavno postoje. Kad se dijete rodi, ostavimo filozofiju. Ko se petlja? Oni koji nemaju ni djecu, ni familiju, ni ništa. Ko nas uči o odnosima u obitelji? Crkva. Otkud oni to znaju? Život traje non stop. U trenutku rođenja, ne znam, mislim svakako ne u trenutku spajanja spermija i jajne stanice, a ne znam šta, to mislim morate medicinare pitati. Ljudski život započinje začećem, spajanjem jedne muške i jedne ženske spolne stanice. Nastaje zigota. Zigota prema znanstvenim tvrdnjama ima kod, šifru, zapis, genom, plan razvoja čovjeka. Zigota, možemo reći, ima stas, glas, boju očiju, broj cipela, ravnu kosu, kovrđe, čak neke naše karakterne osobine i godine jednim dijelom koje ćemo doživjeti. Zigota jednom riječju ima sve. Nisam to znao, ali ako to kaže znanost, onda okej. Kad za mene počinje život? Kad se rodim? Ja ću biti iskren sada. Ja podržavam pravo žena na abortus, ali u isto vrijeme mislim da je taj embrij živo biće. Koje logici ne bi bilo ako će postati živo biće, zašto onda ne razumijem uopće logiku. Nema prijelaza među vrstama. Od psa pas, od mačke mačka, od graha grah, od čovjeka nastaje samo čovjek i ništa drugo. Apsolutnu vrijednost ima ljudski život od trenutka začeća do trenutka prirodne smrti. Život je nešto jako lijepa stvar koja se lako može izgubiti i treba se paziti na to. I pogotovo na to što se radi drugim ljudima. Jer nema raditi nekom drugom ono što ne bi htio raditi sebi. Jer će te kad tada karma dostići. Ne volim zauzimati strane, tako da mogu reći da nisam ni pro-life ni pro-choice. Mi i ti 12 cura se uopće nismo borili za nikakvog obersnela, niti tu uhljebsku kulturu ove rijeke. Mi smo nešto sasvim drugo, mi nemamo veze s takvim ljudima. Oni su isto kao i ovi na vlasti, tako da zašto bi mi bili na nekoj lažnoj strani koja samo govori da se bori za mlade, zapravo se ne bori za mlade i mi nismo na njihovoj strani, mi smo na svojoj strani. Pro-choice, pro-life. Pa ja jesam za abortus, ali sam došao isto vrijeme i cure podržati. Pro-life, ali uz ogradu. Mislim da je pro-choice nužan, ali ja sam osobno uvijek za life, da se life izabere jer to je ipak nešto što je u svakom slučaju pozitivno i s aspekta religije, ali i s aspekta ljevice kao takve. Ja sam pro-life liječnik. Pa ajmo reći da sam ja pro-choice. Ja sam se odlučio na priziv savjesti. Prvi je razlog što sam vjernik. Smatram da je
moj Bog, stvoritelj svega svijeta, da On daje nama život. A drugi razlog je sam kroz život, odnosno kroz edukaciju, učenje na medicinskom fakultetu, shvatio i vidio da je trenutak početka života, trenutak kad dolazi do spajanja muške i ženske spolne stanice. Teško mi je zapravo pričati tako o nekakvim emocijama koje se rađaju u trenutku kad se ispred vas stvori grupa ljudi koja pokušava pripriječiti kolonu koja čini Hod za život. Puno toga mi je prošlo kroz glavu, moram reći. Iskreno, nisam se osjećala lijepo, odnosno osjećala sam se jako tužno. Bilo mi je žao vidjeti te djevojke, žene. Ja sam bio sa svojom bivšom curom koja je bila u blokadi prosvjeda. Bio sam s njom nekih par dana prije toga vani, onda mi ona rekla da će blokirati prosvjed, pa sam odlučio doći. Da ako bude kakvih problema da ju mogu zaštititi. Akcija je započela dan, dva prije samog prosvjeda. Prijateljica me nazvala i rekla je da idemo sjesti ispred kolone Hoda za život. Znači, dogovorili smo se bili da ćemo doći kao ekipa na prosvjed. Prije toga svi smo izašli van, većina njih se napila, nikom se nije dalo ići. Pa cure iz Podruba su organizirale blokadu prosvjeda, onda smo ih, mi muškarci, dečki, išli podržati. I na kraju smo nas muški došli samo nas par, znači 2, 3, 4, ali bilo nas jako malo, općenito možda 20. Ovih iz Hoda za život je bilo 1 milijun. Našli smo se, napravile transparent. Neke djevojke nisam poznavala od prije. Ja sam bio uz njih, ja podržavam ženski izbor na pravo abortusa, nažalost. Ništa loše protiv Hoda za život. Raspravile smo o zakonima za prosvjede. Ako se okupi manje od 20 ljudi, onda sam skup ne moramo registrirati. To je zapravo legalan način prosvjedovanja. Osmislili smo kako ćemo sjesti, da ne pokazujemo nasilje i drugi dan smo došli na korzo. Kad su bili na par metara od nas, otvorile smo transparent sa jasnom porukom što to ima u ljudima tužno da ulaze u tuđe slobode. To je bila inicijativa jedne osobe. Namjerno smo iskoristili anarhistički znak A kako bi se znalo da iza toga ne stoji nikakva organizacija, već skup ljudi iz nekih sveučilišnih krugova. Odlučile smo tamo sjesti i pokazati što mislimo. Jedan od tih negativnih osjećaja bio je taj strah koji se meni osobno pojavio kad smo došli pred aktivistice, jer ja jednostavno ih nisam očekivao. Zapravo nisam bila sigurna za što se one točno zalažu, pošto se govorilo o nekoj slobodi, ali što znači sloboda ako nekome preprečiš put? Bilo nas jako malo i bila je borba Davida protiv Golijata, doslovno, jer policija je isto bila na strani Hoda za život. Ljudi sa strane su nam psovali, govorili svakakve stvari, rekli su nam da će nas pojesti noć. Djevojke koje su bile sa mnom u akciji bile su iz Zagreba, Slavonije, Istre i Rijeke. Informal sources confirm that amongst the activists were some students from Istria who supported the pro-choice option. Many people who do not live in Rijeka joined the Walk for Life and the Walk for Freedom. People came from the islands, from Istria, the coastland, and the inland regions of Gorski Kotar and Lika, both as organized groups or individually, which shows that people are aware of this problem and it exceeds the local level of awareness. Nismo osjećale strah jer nas je bilo 14 i bile smo samo žene. Znale smo da će policija doći u kratkom roku. Mislim da ja imam pravo da ja prosvjedujem. Ja dok god sam tu u ovoj državi, ja ću raditi nešto, bilo šta, samo da se nešto promijeni, jer ja osjećam da ja to dugujem ovoj državi. Namjerno smo se primile ruku pod ruku da tvorimo jednu kolonu koja se ne može razbiti. Mali možda strah je nastao kada su se iz kolone Hoda za život približili k nama. Počeli su skakati i pjevati Thompson onako jako energično.
Ali zapravo u tom trenutku me i neki mir uhvatio. Znala sam da ta velika kolona ne bi smjela sebi dozvoliti zbog svog ugleda bilo kakav izgled. Tako da smo računali na to. Znali smo da oni neće biti nasilni. Mene to zaista ne sekira, odnosno uopće se ne bavim sa tom temom na način da bi nekog osudila. Većinu tih ljudi čak i poznajem osobno i mislim da je ljudski da se nekad dovedemo u neka oprečna razmišljanja. Aktivistice su od nas bile udaljene 10 do 15 metara. Odmah s lijeve strane, s lijeve njihove strane su bili stajali policajci. Dosta dugo smo čekali da uopće policija reagira na to što su nama priječili put. Mi smo pjevali čak jedno 3-4 pjesme. I kad je policija reagirala, one su se onako uhvatile ko u lanac i sjele su. I policija ih nije makla u tom trenutku. Kako se policija makla, sa lijeve strane stvorio se mali prolaz gdje smo mi njih jednostavno zaobišli. Ja sam bila na početku, znači kolone Hoda za život. Policija je reagirala sa riječima da prođemo, da postoji jedan mali prolaz i da možemo mimo ići protuprosvjednike. U tom trenutku nisam razmišljala o mogućim motivima za to. Međutim, uopće nam nisu pokvarili veselje i radost. Prema protokolu koji je naložio MUP, mi to nismo imali zadano da se zapravo Hod za život prekide, da se razdvaja na dvije strane. Međutim, to se dogodilo. Moram reći da sam u tom trenutku bila nagovarana od strane policije, odnosno pogurivalo nas se i na taj način tjeralo da zapravo nastavimo. Nije mi se sviđala ta ideja. Poslije, evo, ako malo retrogradno razmišljamo o svemu, činilo se da je to bilo odlično da se Hod za život predstavi kao jedna mala šačica ljudi, jer se mali broj ljudi i našao poslije na samom kraju rute, odnosno kod pozornice, a to su mediji pratili. Većina mladih koja je bila na početku je prošla pored nas, a onda su se zaustavili ljudi koji su na leđima imali prvu bijelu šahovnicu na grbu i oni i još neki ljudi su nas psovali, pljuvali, govorili da smo sotone, ružno gledali. Tada mi je bilo malo strah. A svakako smatram da je bilo u najmanju ruku neodgovorno ili rizično organizirati isti dan još jedan ovako veliki događaj kao što je Hod za slobodu. Ako idete raditi direktnu provokaciju na nekog, onda je potpuno jasno da se mogu dogoditi i sukobi. Pri tome ne mislim da ne vjerujem u ljude koji su hodali skupa sa mnom, ali je ljudski da svako ima neki svoj način strpljenja. Ne možete iskoristiti priliku da crvenom krpom mašete nekom pred nosom i da zapravo to ostane bez nekakvih reakcija. Neke djevojke su imale šal i naočale kako bi pokrile svoje lice, a ja sam svoje lice pokrila transparentom jer su nas neki ljudi htjeli fotografirati. Specijalka koja je stajala ispred mene htjela je navući rukavice i vidjela sam kako joj se ruke tresu. Zapravo mi je bilo žao te žene koja mora stajati između njih i nas i štititi nas. Kraša i osigura da povorka Hoda za život može proći svojom rutom koju imamo prijavljeni. Gospodine Mušan, očekujemo vas ovdje da svojim policajcima dadete ovlasti koje imaju zaštite sudionike ovoga hoda. Sve je bilo ok, sve dok nije policija počela naguravati 12 ženski koji su stale. Nakon toga su nas odveli u Maricu jer nismo čule naredbu od policajca da će nas privesti ukoliko se ne sklonimo. Dečki koji su stajali iza njih pokazivali su nam srednji prst i govor im je bio pun mržnje. Narednik policije i općenito cijela policija su bili vrlo korektni i nježni prema nama. Policajci su počeli micati cure i onda smo Domagoj i ja uletili kako bi pokušali to spriječiti, da im se ne bi nešto desilo. Ja nisam to mogao gledati, imao sam osjećaj da moram nešto napraviti. Sam odlučio da ako će njih uhititi, uhitit će i mene. Dva dečka koja su bila privedena uopće nisu imali nikakve veze s našom akcijom. Domagoj se zaletio preko policajaca, onda su njega zgrabili intervenjaci i kako sam njega pokušao odvući nazad da njega ne odvuku. Njega su odvukli, onda sam ja rekao, onda idem ja.
I eto. Eugen je krenuo za mnom, njega su bacili na pod, mene su nabili na maricu, tukli su me lahtovima, a kad su ljudi počeli snimati, onda je policajac lijepo rekao nemoj snimaju. Stavili su nam lisice, odveli su nas u maricu i odvezli su nas u stanicu u kojoj smo bili 12 sati. Policija nije bila je profesionalna, nisu nikakve preloše stvari bile, iako mi jedan policajac prijetio sa zatvorom. Ma oni su vjerojatno stajali tamo i vidjeli nas i kao onako mladi, nabrijani i pankirski nastrojeni počeli su se derati iza. I onda je nastala zbrka, kaos, priveli su ih i stavili im lisice. Da nam je baš HDZ dao! Da! Pa pusti ga, pa šta ti radi? Pa hej, polako! Molimo za strpljenje i miroljubivost. Za ovo je izravno odgovoran naš gradonačelnik Vojko Obersnjak. Ja vas molim za strpljivost. Dakle, 2 hoda u isto vrijeme gdje su ljudi suprotnih mišljenja. Odgovornost je gradonačelnika Rijeke. Ja sam krenuo prema njima. Policija me odmah uhvatila, zgrabili su me. Ja sam se predao, ja nisam imao nikakvog smisla u sad nekom nasilnom okršaju sa policijom, pošto nas je bilo i tako malo, a niti je itko sa strane nam htio pomoći. Hrvatska policija radi svoj posao, pomozimo joj i budimo strpljivi. Mi smo bili negdje oko 9 sati samo u ćeliji, a ova ostala procedura je sigurno trajala još sat, 2. Ja i Domagoj smo bili svaki u svojoj ćeliji, a cure su sve bile u istoj prostoriji. Ja mislim da su oni proveli 1 dan u pritvoru, a ja sam nekih 5 sati. Znači za život, za obitelj, za narod, za grad, za svih nas. Budimo mirni, budimo strpljivi, sve će biti u redu, samo pomalo. Idemo, pjesma, sve je u redu. Očito se vidjelo da je policija na strani Hoda za život. Iako mogu pohvaliti obje strane jer nisu nastale nikakvi nasilni okršaj što sam ja očekivao da će biti. Moto ovogodišnjeg ovoga da sva ljudska prava počinju začeće. Idemo veselo, hvala svima sudionicima. Ajmo Rijeka! Pitanje abortusa je vrlo kompleksno pitanje. Za mene abortus... Ne bih odgovorila na to pitanje. Abortus ne smatram ubojstvom. Abortus je za mene oduzimanje ljudskog života. Ljudi najčešće zauzimaju isključive stavove ovisno o tome kojoj opciji pripadaju. Mislim da se ljudi trebaju pomiriti s činjenicom da ubijaju nešto što bi izraslo u čovjeka. Nije mi to ubojstvo. Smatram, ako je nekoj ženi darovan život u njoj, da ima svoj razlog i viši cilj. Nisam religiozan, ja sam u najmanju ruku ateist, vjerovatno i antiteist, zbog toga što smatram da je religija u principu negativna društvena pojava, ali čak i kao takav imam negativno mišljenje o abortusu koje proizlazi iz nekih mojih promišljanja nevezanih za religiju, nego naprosto za prirodu abortusa kao takvog. Svako dijete donosi neopisivu radost. Stav crkve o abortusu je vrlo jasan. Crkva znači štiti život od prirodnog začeća do prirodne smrti i kao takva zabranjuje bilo kome čovjeku da ulazi u početke nastanka života i da se upliće u prirodni odlazak sa ovoga svijeta. To je nešto što pripada Bogu, a ne stvorenju. Budući da smo stvorenja, nemamo što petljati u dostojanstvo života i u dostojanstvo nastanka života. A to poteže malo dublje pitanje, općenito života i smrti, ne znam, ne mogu tako jednostavno odgovoriti na to pitanje. Možemo ići na šire pa onda ispada da je sve živo ubojstvo. Postoje razna vrsta ubojstva, ubijamo jedni druge psihički, ne znam kako, nemarom i tako dalje, ne znam.
ja se još uvijek pitam oko toga. Mislim da nijedan od kolega ne voli te stvari raditi. Ja bih ukazao na jedan apsurd. Primjerice, bebe koja je rođena i ima 3 mjeseca u odnosu na fetus koji ima 3 mjeseca. Ja ne vidim bitnu razliku u interesu za životom, odnosno ta neka razlika od 9 mjeseci u međuvremenu nije osobito bitna da bi nekakvu suštinsku razliku tu učinila. I u jednom i u drugom slučaju prekidamo budući život. U pravnom sustavu ubojstvo djeteta, 3-mjesečne bebe, tretira se kao teško ubojstvo. Znači recimo da neko sad ubije mene, odgovarao bi za takozvano obično ubojstvo. Da ubije 3-mjesečno dijete, odgovarao bi za teško ubojstvo. Dok je abortus znači nešto što se čini vrlo malo vremenski prije te situacije, prije tog trenutka, isto se ubije jedan budući život. Prema određenim zakonodavstvima u različitim državama, namjerni pobačaj se može učiniti sa navršenih 10 tjedana, čak i sa navršenih 12 tjedana. Ali to je zapravo nevažno. Radi li se o 10, 12, 14, 16 ili više tjedana ako razgovaramo o pitanju ponoći. Što to znači? Ponoć je samo slikovito uzeto vremensko razgraničenje koje nam upućuje pitanje zašto se čovjeka, ljudsko biće, u određenom stadiju razvoja može ukloniti bez sankcija, bez ograničenja, bez kazni do jednog određenog zadanog vremenskog razgraničenja sa 9 tjedana i 6 dana. Odnosno, kada otkuca ponoć, što će se promijeniti? Što će bitno drugačije biti gledano kemijski, biokemijski, embriološki, razvojno, biološko, medicinski, pravno, ekonomski, bioetički? Čovjek je čovjek. Ako je bio čovjek prije ponoći, biti će čovjek i poslije ponoći. I mi ga ne možemo ukloniti, ubiti, uništiti namjernim pobačajem bez sankcija. Mislim znači da je moja pozicija kao nekoga koji je u načelu protivnika abortusa jača od pozicije vjernika zbog toga što se vjernicima može dati jednostavan kontraargument. Boga nema. Meni je teže dati kontraargument zato što ja također mislim da Bog ne postoji, ali ja sam za to da stvari nazovemo pravim imenima, odnosno da mi definiramo što je zapravo abortus. Abortus je za mene ubojstvo. Ključan element, ono što se u abortusu događa, je oduzimanje života. Pa da, znači žene budu svjesne kad se odlučuju na abortus, da se zapravo odlučuju na određeno ubojstvo. Danas svaki svećenik može podijeliti odrješenje za grijeh pobačaja i vratiti pokajnika, odnosno penitenta u krilo crkve. Život je dragocjen, neprocjenjiv, svet. Mislim da je najsnažnija poruka Hoda za život bila starac od sigurno 80 godina koji je hodao sa natpisom moj tata, moj idol, njegov otac mu je odlučio dati život. Imali smo nevidljive hodače. Ja sam hodala za nevidljive hodače. Svako je imao slobodu i pravo dati svoj glas. Pravo na život je temeljno ljudsko pravo. Ja sam izabrala to pravo da dam glas za one koji žele život. To je njihovo ljudsko pravo i sa mnom su se poslužili. Ljudska prava počinju, ako se ne varam, piše, u momentu začeća. Mislim, kako mi možemo govoriti o nekim, koja je to točno prava u cijeloj onoj mapi, odnosno cijeloj listi prava, ljudskih prava, koja prava točno pripisujemo zametku? Ne znam, meni to nije jasno. Jako je bitno znati kako funkcionira ustavni poredak Republike Hrvatske. A to je na način da je Ustav iznad svih zakona. On je donesen 90. godina i on se u načelu manje više uz par puta nije mijenjao. I to i je njegova bit. Svi zakoni moraju biti donešeni u skladu s njime. Je li neki zakon u skladu sa Ustavom ili nije u skladu sa Ustavom, isključivo jedno tijelo odlučuje, a to je Ustavni sud Republike Hrvatske. Ukoliko nije, onda daje naputke što i kako se treba promijeniti ili ih stavlja izvan snage. Politika je normalno jako umiješana
hod za slobodu i hod za život. Politika je srž jednog i drugog, jer svako interesno pitanje u društvu je političko pitanje. Da nismo htjeli miješati zapravo nekakve političke parole sa našim zaista slobodarskim i opće prihvaćajućim i dosta širokim parolama koje kao građanke i građani Rijeke kao inicijativa imamo. Vrlo skoro imamo sukladno uputama Ustavnog suda koji je dao 2 godine vladi da predloži Saboru i Sabor da usvoji novi zakon o pobačaju. On će sada biti na dnevnom redu. I isto je tako jako bitno da Ustavni sud je odlučio da je sadašnji zakon bio u skladu sa Ustavom, ali da je bio arhaičan. Dok mi hodamo za slobodu i život, trošimo možda svoje resurse na to, jer imamo osjećaj da trebamo i mislim da trebamo. Šta nam se dešava iza leđa ili iznad nas? Ne znam. Ono što je isto tako bitno napomenuti, Ustavni sud prije nego je donio svoju odluku o tome da je zakon o pobačaju u skladu sa Ustavom, odnosno da nije neustavan, i isto tako ima određene radne skupine. Radne skupine su bile po segmentima poredane, između ostalog i radna skupina koja je bila vezana uz medicinsku struku, radna skupina sa pravnih fakulteta, znači sa medicinskih fakulteta, i isto tako sa medicinske etike i sa teološkog fakulteta. Ono što je bitno sada naglasiti da su mišljenja radne skupine vezane uz medicinske fakultete, izuzev jednog izdvojenog mišljenja, bila vrlo striktno određena na način da su rekli da nema razloga za prekid trudnoće zdrave trudnice sa zdravim plodom i da to sa medicinskog aspekta ne postoji niti jedan jedini razlog da bi se to činilo. Ali isto tako su se ogradili u toj svojoj izjavi gdje su jasno dali do znanja da sva odlučivanja vezano uz taj aspekt ne spadaju u njihovu domenu, nego u domenu zakonodavstva. I tu je zakonodavstvo to koje će onda u konačnici odlučivati o tome što će biti i kako će biti. Koja je 5. zapovjed, to ne znam. Da li je ovo bilo trik pitanje za 5. zapovjed ili... 5. Božja zapovjed je ne ubi. Pa mislim to je najekstremnija Božja zapovjed ne ubi. Kanonska regulativa vezana uz sam abortus, sam pobačaj je dosta, recimo to tako, i stroga. Zašto? Zato što pobačaj je grijeh koji počinitelja ipso facto, samim činom što je učinio pobačaj, ekskomunicira iz zajedništva crkve. Osoba koja je drugog prisilila ili navela ili poticala na pobačaj, ili osoba koja je izvršila pobačaj, osoba koja je bila uključena u proces izvršavanja pobačaja, je samim time izbačena iz zajedništva Katoličke crkve. U zajedništvo Katoličke crkve može vratiti samo dijecezanski biskup, odnosno crkvena hijerarhija, crkvena vlast. Ja medicinski zaista bih trebao razgovarati s nekim stručnjacima da me pokažu cijeli proces toga da bi odgovorio na ovo pitanje, jer za mene je znanost svetinja. Da li je Bog stvorio znanost? Pa ako je Bog stvorio svijet, stvorio je znanost. Ali ono što je najvažnije u cijeloj toj priči, inače ja sam postao agnostik, tako da me se to unese u moj adresar. Današnja znanost se pravi stvoriteljem i ulazi upravo u te početke i u konce života. Ono što nam je Bog dao i znanost i sve kao veliki prekrasan dar, Bog nam je po svjetlu našega razuma dao mnoga sredstva. Umjesto da ih koristimo za dobro čovjeka, koristimo ih na propast čovjeka i zloupotrebljavamo darove koje nam je Bog dao. Spermatozoa travels easier through the cervix mucus, which is fluid in the moment of ovulation. A spermatozoon consists of a head and a tail.
The head is the cell nucleus with the haploid number of chromosomes. Each spermatozoon carries an X or a Y chromosome, which will define the sex of the future child. They travel at a speed of 1 to 4 millimeters per minute. On the 14th day of the menstrual cycle, the hypophysis secretes hormones that cause the maturation of an ovarian follicle. The mature follicle opens and releases the egg cell. Hundreds of spermatozoa reach the egg cell, but only one penetrates it in order to impregnate it. The lifespan of ejaculated sperm inside the female reproductive system is up to 3 or 4 days. The body temperature and the change of the environment are destructive to the head and the tail of the spermatozoon, which results in the degeneration of its tail, which is no longer needed. The two nuclei become pronuclei, and between them a spindle develops, so that the two rows of chromosomes align and form pairs. They merge into a single-celled zygote containing 46 chromosomes, that is, with all the genetic information needed to create a new human being. At the very first hour of conception, the universal genetic DNA code is already written, determining all the characteristics of this new human being, including eye color, hair color, skin color, character, personality, and everything else. The pronucleus starts to divide, producing two new cells whose number of chromosomes matches human species. Half of the DNA code comes from the mother and half from the father. On its way to the uterus, the germ layer will change its name through its development process from zygote to morula, blastula, gastrula, embryo, and finally fetus. It will first divide into 4 cells, then 8, and so on. Cilia of fallopian tubes carry the zygote towards the uterine cavity. On the 7th day of the conception, the germ layer gets to the uterine cavity and the lining of the uterus accepts it. The germ layer is covered by a layer of special cells called trophoblast, clinging to the cell and representing the beginning of the placenta. The trophoblast cells dissolve the lining of the uterus, thus enabling fetal implantation. Now we refer to the fetus as blastocyst. On the 8th day, the new human being is implanted. It looks like a 4 millimeter round plate with a little bubble situated under and above. On the 18th day, the fetus grows and the spine line is formed. On the front, a round ending is being formed, and this will become the head, whilst the extremities will be formed later on the opposite side. It is important to know that in this stage, the mother is usually not yet aware that she is pregnant. The heart of the embryo starts beating between the 18th and the 23rd day of gestational age, and the embryo is about 3 millimeters long. On the 22nd day, the basis of the brain starts to develop. On the 26th day, the embryo is 3 millimeters long. The forehead bulges because of the brain growth and the arms begin to form. On the 28th day, the embryo is 4 millimeters long. Its heart is beating distinctly, and this can be observed on a good resolution sonograph. The nervous system is developing. The body is fully developed, as well as the basis of the blood system. The face and the pharynx are being formed too. On the 30th day and on, it grows per 1 millimeter each day and more resembles the appearance of a human being. On the 30th day, it's about 4.5 millimeters long. The eye base is being developed, as well as the oral cavity. Simple blood systems are also being formed. In the 5th week, the spine is forming, and the small arms and legs are visible. The embryo is 10 millimeters long. In this week, the mother can suspect she's pregnant. Arms and hands develop more and they grow faster than the legs. The head area is developing faster than the rest of the body. The embryo is now 14 millimeters long. During the 6th week, the arms, legs, and the body are formed more. First facial traits develop. Hand and finger bones grow, as well as the baby's feet and toes. Its arms and legs start stretching.
A little nose develops and the skin starts to form too. The development of the brain becomes visible. At the 8th week, the embryo is 3 centimeters long and we call it fetus. At this stage, the basic formation has already finished. The fetus has everything a child must have. The heart has beaten for more than a month, and the muscles have made their first movements. The arms are long enough to touch the face by hands. At the 10th week, the fetus weighs at about 8 grams and is 4 centimeters long. In the 11th week, it is a centimeter longer and weighs 20 grams. It swims in the amniotic fluid. Its eyes are closed. Small plump fingers are clearly visible, with the nail bases on top. In the 12th week, the most important feature is the development of reflexes. The baby's fists start to open and close, the toes start to bend, the eye muscles contract, and its mouth start to form sucking movements. The baby is already moving, although its mother cannot feel it yet. The main inner organs are developed. The face is now completely developed. The eyes and the ears are in their place. The little fingers and toes are apart, and its hair and nails continue to grow. The fetus is 8 to 10 centimeters long and it can swallow. Its brain is well formed and the baby can feel pain. According to the laws of the Republic of Croatia, until this moment, an abortion is legally possible upon the mother's request. On the 4th month, both arms and hands are fully formed. Every finger has its nail. The fetus is about 16 centimeters long. About 4.5 months, the thumb is so well developed that the fetus starts to suck it for the first time. The baby starts to kick inside its mother's uterus. By the end of the 4th month, the sex of the baby can be distinguished. In the 5th month, the baby is 20 centimeters long and hair starts to grow. After 22 weeks, which is 5.5 months, the baby is fully developed. All body systems are working. The baby is already in the right position for the birth. But before that, it will need to double its size and grow some fat layers. In case of a premature birth, such a baby of about 15 to 25 centimeters long can survive with the appropriate medical care. Pod kontracepcijom smatramo sva ona sredstva koja sprečavaju začeće. Ako takvo sredstvo priječava trudnoću u bilo kojem u ovom razvojnoj fazi, onda možemo reći takvo sredstvo nema samo kontraceptivno, nego da postoji i mogućnost abortivnog djelovanja. Jest da je to mikroabortus, ali znači mi nismo spriječili nastanak trudnoće, nego smo spriječili nastavak trudnoće. Sva ta sredstva jesu kontraceptivna nesumnjivo. Dakle, imamo hormonsku spiralu, Mirenu, i imamo intrauterine uloške sa dodatkom bakra. Zadnjih godina na hrvatskom tržištu postoji preparat, tableta, koja se zove Elavan. Ona se također ubraja i propagira kao kontraceptivno sredstvo. To je preparat koji spada u hitnu kontracepciju. Upotreba ove tablete je po meni sporna, zato jer je to kao hitna kontracepcija. Preporuka je da bi se trebala uzeti u prva 24 sata i da najbolje djeluje nakon nezaštićenog spolnog odnosa ili neuspjelog kontraceptivnog djelovanja prilikom spolnog odnosa, ali da se može uzeti i do 5 dana nakon nezaštićenog spolnog odnosa. Dokazano je kroz nekoliko radova, dakle, da djeluje također na sluznicu maternice, da sprječava potpuno sazrijevanje te sluznice za prihvat oplođene jajne stanice. Prema tome i takva tableta bi mogla i izgleda da može djelovati abortivno. To su metode jedine koje crkva s moralnog stanovišta odobrava. Zato jer one ne razdjeljuju bračni čin sjedinjenja i prokreacije.
The Roman Catholic Church believes it's intrinsically evil to use contraception, regardless of the method. The Church teaches that using artificial contraception is wrong because it is against natural law. It breaks the natural connection between the procreative and the unitive purposes of sex and is therefore sinful. Što se tiče klerofašizma, to je jedna teza koja me u zadnje vrijeme jako smeta općenito, i ta teza i općenito prozivanje fašistima ljude koji to nisu. A pogotovo me smeta klerofašizam kao takav jer je on samo iz svojoj biti potpuno suprotan sam sebi. Znači, svi fašizmi do sada su funkcionirali na način, odnosno svi totalitarni režimi na način da su itekako suzbijali vjeru i svaki kler koji je s njim povezan. Imamo jako puno primjera i za vrijeme Hitlerove Njemačke i za vrijeme poslije komunizma kod nas, gdje su se upravo svećenici ubijali baš zato jer se htjela stvoriti u totalitarizmu neka druga vjera, znači neka vjera koja nema veze sa Bogom. I onda je u samoj svojoj naravi taj klerofašizam, što se konstantno spominje, samo difamacija onih koji su drugačiji od vas, da ne bi bili u mogućnosti dati neke svoje argumente, nego da ih diskreditirate samom činjenicom što im kažete da su klerofašisti. A oni to u konačnici u svojoj naravi i ne mogu biti. Pobačaj je plod seksualne revolucije koja se dogodila polovicom prošlog stoljeća, 60-ih. Seksualna revolucija i dan danas traje. Seksualna revolucija nije nikada prestala i naravno ona je jedno konzistentno zlo koje nam dovodi do destrukcije obitelji, destrukcije spola, roda i porast pobačaja. In the 60s, after abortion had been prohibited and morally condemned for centuries, some activists started a pro-choice marketing campaign. In order to change the abortion laws, they needed public approval. Therefore, public attention was shifted from the consequences of abortion and activists focused on the pro-choice debate. They used fake surveys and fake results. The real number of abortions in America was around 100,000 and the number of deceased women around 200. But the numbers that appeared in the media was 1 million abortions and 10,000 deceased women. Moreover, it has been said that the legalization of abortion will reduce the death rates of women who would resort to illegal procedures. The fact is that now abortion is being used as a primary birth control method, so now its numbers raised for about 1,500% after it had been legalized. One of the main promoters was the American doctor Bernard Nathanson. S pojavom ultrazvučnog aparata, kad je on shvatio što se događa tijekom pobačaja, postao je protivnik, izbačen je iz pokreta i počeo se boriti protiv pobačaja, međutim bilo je već kasno. Ako je čovjek od začeća ljudska osoba, što mu daje i njegovo ontološko utemeljenje, čovjek tada ima i sva ljudska prava. Osnovno pravo čovjeka je pravo na život. Na tomu pravu su utemeljena sva druga prava. Pravo na nasljeđivanje, pravo na školovanje, pravo primjerice na zdravstvenu skrb. Smatram da žena treba imati autonomiju nad svojim tijelom. Muškarac može sudjelovati u toj odluci, ali žena je zapravo ona koja mora dati zadnju odluku jer je to ipak njeno tijelo i njen život. Izbor muškarca, da. To niko nikad ne pita. Voljela bih da svoju odluku o svom tijelu nosim ja, jer je moje tijelo moja odgovornost. Od početka, od začeća do kraja života, kao što kažu lijepo, hodu na život. Nemaleni nesporazumi nastaju kada trudnica vjeruje da je vlasnica djeteta koje je u njoj, zaboravljajući da je njezina majka bila trudna i da je njoj omogućila život. Istinsko pravo na izbor je to da žena ne mora skrbiti o djetetu koje je rodila ako to ne želi ili nema mogućnosti. A tu i nastupa država koja treba osigurati efikasni sustav posvajanja djece od bračnih parova. Majka katkada može reći, ali ja mu dajem hranu, bez mene ne bi moglo živjeti. Radi se ovdje o sustavu opskrbe. Dijete doista uz pomoć pupčane vrpce i uz pomoć posteljice dobiva hranjive tvari, kisik i sve ono što je potrebno za njegov ubrzani cjelokupni razvoj. Ali i majka da bi preživjela svojim sustavima opskrbe dobiva i hranu i hranjive tvari. Pa okolinski sustavi opskrbe nisu vlasnici majke kao osobe.
Želim naglasiti da ja jesam za legalni abortus. Žene koje su pobacile često imaju psihičke i emotivne probleme. Zašto nitko ne govori o tome? Zašto ne postoje savjetovališta za muškarce i za žene koji su se suočili sa neplaniranom trudnoćom? Moja mama kad je saznala da je trudna sa mnom, pritisnuta teškom životnom situacijom, odlučila se da me pobaci. I s tom odlukom došla je svojoj doktorici koja nakon hladno je samo rekla: u redu gospođo, obavit ćemo to, ali prvo odite doma i ubite to svoje dijete kući i onda se vratite pa ćemo to obaviti. Od prvog trena kad sam znala da je beba bolesna, svi su bili za pobačaj, od ginekologa, od prijatelja, od obitelji. I evo, na takav način ta doktorica je spasila moj život. Niko ne želi bolesno dijete i meni je to jasno. I kad se zatrudni, svi kažu nije bitno je li curica ili dečko, bitno je samo da je zdravo i to nam je glavno. Ali me je iznenadilo što u tom trenu, kad si mama, kad dijete nije dobro, cijeli svijet je protiv tebe. Tužno je kako funkcionira ovaj svijet. Ako si bolestan, nikome ne trebaš. Moja sestra je ostala trudna sa 39 godina i tad već je imala 2 odrasla dečka i došla je na pregled kod ginekologice. I ta ginekologica u jednom trenutku nije pitala da li želi ili ne želi roditi, već jednostavno počela je pisati uputnicu da napravi abortus. Mama je pričala da je napravila abortus. Kad sam se ja kao trebala roditi, baš nisam bila željeno, ali me mama rodila. Sam imala 40. rođendan, počela sam nekako intenzivno razmišljati o tome da bih htjela imati dijete. Srela sam jednog svog prijatelja iz mladosti i onako sebično mi se učinio da bi mogao biti dobar otac mom djetetu. Kad mi je mama, ajmo reći, govorila o tome, to je ispadalo isto tako kao da je to nešto normalno. Ja nisam to shvaćala da je to, ajmo reći, ubijstvo. Kad sam išla s njim spavat, pomislila sam ako upali, upali. Nakon tog susreta sa njim, ja sam čak i zaboravila na taj naš susret. Upoznala sam jednog čovjeka. On je rekao da dolazi u Hrvatsku i da bi me volio ponovno vidjeti i mi smo se sreli i istog trenutka zaljubili. Taman ostala sam trudna, to znači trebala bi roditi taman tako nekako kako smo planirali vjenčanje i on je mene, neću reći natjerao, ali je govorio da idem skloniti, da on ne želi, jer kao će drugi pričati, da se kao mi moramo vjenčati zbog djeteta, on to ne želi i tako da sam ja abortirala. Kako sam došla kod ginekologa, on me je pogledao i rekao mi je: pa vi nosite zdravi plod koji je već u dosta kasnom stadiju i ako ga ne želite morate naći nekakvu debelu vezu u KBC-u da vam naprave abortus. Jer sam ja u međuvremenu ispričala svom ginekologu kako sam upoznala čovjeka s kojim ja želim imati dijete. I svejedno sam 2 mjeseca prije svatova ostala trudna i rodila sam sina i nakon toga odmah nekako sam ostala opet trudna. To sam dijete rodila i onda sam nakon opet ostala trudna, tako da sam otišla i sklonila dijete, napravila abortus. Ja sam bez razmišljanja naravno nazvala svog prijatelja koji mi je odmah dogovorio abortus sljedeći dan. U tom času ja nisam razmišljala šta ja radim racionalno, ja sam samo znala da ja želim imati svoje dijete i da meni otkucava taj moj biološki sat, da imam previše godina da mogu imati jedno i drugo dijete. Ja sam napravila sljedeći dan abortus. Pri tome nisam ništa osjećala specijalno. Opet sam ostala trudna i isto tako i taj 3. puta kad je bio abortus. Ja sam odmah otišla kući i odlučila mužu reći da ja to više nikad neću napraviti. Jer kako sam rodila i ovi 2 djece, a ovi 3 nisam, a mogla sam i njih imati. Ja sam vrlo brzo sa tim drugim čovjekom dobila dijete.
I kako sam ja dobila, kako sam ja rodila vrlo zdravo dijete, meni su se počeli vraćati sjećanja na taj abortus. Počela sam razmišljati kako je to mogao biti zdravi plod, kako je to moglo biti isto ovo dijete koje ja sada gledam. I onda sam počela tražiti odgovore. I moram priznati da me tada najviše umirio jedan svećenik. Ja sam očekivala od njega kritiku. On nije to kritizirao. Nakon 10 godina rodila sam još 2 djece. Žao mi je što sam napravila abortuse i isplakala sam se. Prvo dijete sam rodila, dijete žensko, moju kćer. A onda sam nakon 3 godine zanijela drugo dijete i dobila sam sina. Nakon 3 godine, kad sam njega rodila, zanijela sam 3. dijete. Dok smo putovali u Zagreb, čula sam pjesmu od Marinkovića Isuse moje, želim biti tvoj. I toliko sam željela tu pjesmu, taj CD da imam i ja sam sebi kupila taj CD. Bojali su se i moji oko mene da bi mogla i s menom se nešto desi kad sam već rodila 2 djece. A i prvo sam teško rodila, bilo je zaključeno da bi bilo najbolje da napravim abortus kako bi ipak ostala živa i bila majka ovoj 2 djece. I ja kad sam došla kući, upalila sam si taj CD, ali to ništa nije bilo slučajno. Ja sam upala CD i nije bila ta pjesma, nego je bila Plač anđela. Kad je počela ta pjesma, ja sam toliko plakala. Isplakala sam, valjda što se kaže, i dušu. Ja sam doživjela tu moju djecu. A prije toga, na jednom seminaru isto tako, rekao je svećenik da se djeca mogu krstiti u duhu pod misom. I da se da kao ime, muško i žensko, i da se u duhu mogu krstiti. Ja sam njih krstila, ali ja taj osjećaj vama ne mogu opisati, oni su bili sa mnom. To je nešto neopisivo. I nakon toga sam imala, ajmo reći, kao veći mir. Tako sam ja odlučila, ali je bila muka velika. Bila je takva jedna muka da je to nešto, to nikad neću ja zaboraviti. To je ono što je puno puta rekao pater Ivančić. Kad god čovjek napravi neki grijeh, on osjeća jednu muku. Osjeća, savjest mu proradi. Samo što mi to ne možemo prepoznati. Mislimo da to mora biti tako. Savjest se ne može zanijekati. Savjest se ne može zaobići. Savjest se ne može uništiti. Može se pokušati potkupiti ili maskirati, ali ona kad-tad progovara narušavanjem zdravlja tjelesnog, psihičkog i duhovnog. Sam napravila prvi abortus jednostavno. Ne mogu reći da sam imala ikakve osjećaje. Je mi bilo žao, ali opet kao da sam bacala to iza sebe. Kako bi rekla, da nemam neke osjećaja, da nije to bilo dijete, da kako su i govorili, ajmo reći fetus ili nešto, da se dijete ni ne razvije, kao da se zato i radi abortus do 4. mjeseca, da poslije toga se kao ne može, jer tad nastane tijelo. Ali to nije istina. I tako, život je išao dalje. Ja sam radila i bila na poslu, 2 djece, obitelj. Na to sam zapravo i zaboravila. Kad sam otišla u mirovinu, ja sam se zapravo počela sama sa sobom susretati. Tada sam iz dubine tog mraka, iz dubine izvukla tu svoju ranu i tada mi je bilo teško, jer napraviti tako nešto i odbaciti svoje dijete, pogotovo kad sam shvatila. Tu moju djecu koju sam abortirala ne mogu ni posjetiti, nisam napravila ni groblje, ali nisam ni vidjela. Dan danas se kajem. Abortus je drama koja se događa na razini pojedinca, pogotovo na razini žene koja je to počinila. I to je zbilja jedno dramatično zbivanje u nutrini žene, pogotovo kad
u određenom trenutku života ona se susretne sa svojim glasom savjesti. Neminovan je taj glas. Naša savjest nije nešto što mi imamo ili ne imamo. Ko ima zdravi razum i ko ima slobodu, ponavljam, ima i glas savjesti. I taj glas savjesti se ne da ugušiti. Može se potisnuti, može se na neki način anestezirati, ali na vrlo kratko vrijeme. I što se onda događa? Najčešće izbija velika krivnja koja izaziva kasnije i psihološke probleme i duboke duhovne probleme i tako dalje. Ostala sam u drugom stanju tako što sam otišla na jednu brucošijadu. Bila sam prva godina faksa. Prvi put odem na brucošijadu i upoznam nekoga i eto, ostanem trudna. Unazad nekoliko godina Udruga Betlehem napravila je grobnicu, veliku bijelu, i kogod je napravio abortus ili pobačaj dođe tamo i zapali svijeću. Jesam razmišljala o tome, ali u dubini duše nikad zapravo nisam bila za pobačaj. Iako sam i tu opciju odvagnula. Strana koja je prevagnula bila je ta muška strana, znači otac djeteta je definitivno bio za. A kad je jedan siguran 100%, onda i ovom drugom je lakše. Ne bi to nikad napravila da sam znala tad što sad znam. Ne znam kako mi je teško da mi kaže da će mi dijete biti bolesno, da će dijete cijeli život biti u krevetu. Nikad ne bi napravila abortus. Nikad. Rado se sjećam jedne epizode u svom radnom vijeku koji izazivaju mi trnce na rukama. To je da jednom prilikom jedna gospođa gdje sjeda nasuprot mene izvadila iz novčanika sliku svog djeteta. Kad mi je pokazala i rekla ovo je vaše dijete. Ja sam se zapitao kako sad moje dijete. Kaže, nakon našeg razgovora ja sam ga odlučila zadržati i roditi. I to je u jednu ruku i vaše dijete. Iduće godine vjerojatno ću se iseliti iz Hrvatske. Mislim da je svima bilo jasno kada se prvi put pojavila ideja da se radi Hod za život u Rijeci, da on neće nikad više stati. I mislim da je sve ovo što se izdogađalo bio jedan odličan pokušaj da se sabotira Hod za život, a da se time sabotira i nešto što se zove tradicija. To se neće dogoditi. To se nikad neće dogoditi. Život se jedanput upali u Rijeci i sad se više nikad neće ugasiti. Pa mislim da smo rekli sve ove godine, ali ako će oni i dalje biti ustrajni, onda ćemo morati i mi biti. Pa ja očekujem da će opet biti napeto i neka bude. Ove godine ulazim jako spremno u sve to. Toliko se radujem, toliko ljudi želi hodati za život, toliko je Rijeka izašla kao pobjednik u svemu tome i uopće ne sumnjam šta će se događati sljedeće godine. Imat ćemo Hod za život. Imat ćemo grad koji teče, imat ćemo rijeku ljudi i ta rijeka ljudi zvaće se život ponovno. Ja bih voljela da taj Hod za slobodu postane nekakav ne ad hoc, ne jednokratni moment, ne festival, nego nešto što se prakticira. This is not a fight between brothers with an equal number and type of chromosomes. This is a fight between the human race and the dark forces. Let's unite in this fight. In the end, an important question can be raised. Do you want to fight for life or for a death culture? Do you want to defend the lives of the smallest ones who are not able to say that they want to live? Or do you choose to defend just your body and your rights? Where does your freedom and your rights end? Will you let the politicians talk about science instead of scientists? And are you just trying to adjust science to your needs and wishes? Can you endanger someone else's life because of your wish to be free? And finally, the most important question, is your life worth more than mine? If your answer is yes, tell me the price.